Ako bude ta izvanredna sjednica Sabora, to isto... Želim pitati zapravo, je li moguće da sad ovo do jeseni se cijela afera pomalo zaboravi, sve se događa sad, evo, pred ustavnu stanku, vidjet ćemo... Nervoza, shvatio sam. Neće, sami kažete da nemamo mogućnosti opoziva premijera u 9. mjesecu... Shvatio sam pitanje, ali prva afera, nju možete skinuti ovako, a drugu možete možda. Treću, koja je bila velika ova u INI, ajde, skinuli ste, prebacili ste to na četvrtu razinu direktora u INI, nismo za to odgovorni, ali reakcija premijera posljednjih dana vam pokazuje da se od ovoga HDZ neće moći odlijepiti. Jer ako nešto sustavno ponavljate, onda više se ne možete od toga oprati. Dobro, što se po vama tu točno dogodilo? Mi imamo s jedne strane premijera i ministra koji tvrde da su dobili obavijest 29. mislim 30. lipnja i onda imamo bujicu tih dopisa koje je očito HEP puštao u medije, gdje oni tvrde da su upozoravali u siječnju, veljači, u ožujku na tom kriznom sastanku. Što se tu dogodilo? Kako to, jel vjerujete HEP-u da je obavještava ili vjerujete Plenkoviću i Filipoviću da nisu bili obavješteni? Što se po vama zapravo dogodilo? HEP je poslao kao nekakvu obavijest da postoje određeni viškovi i tu je definitivno neodgovornost samog premijera i ministra koji su trebali tada sazvati sastanak, vidjeti što napraviti i tako dalje. To je definitivno. Tu je politička odgovornost sigurna obojice. Dakle, tu nemam namjeru nikoga braniti. Ali ono što ja postavljam kao pitanje, s čim sam otvorio ovu konferenciju za medije, je li HEP morao kupovati u svakom trenutku, je li mogao odustati od plina iz INE na temelju ove uredbe, to je pitanje broj 1. Pitanje broj 2, zašto kada su vidjeli da će cjelokupan plin ostavljati u cijevima, dakle pitanje je koliko je u 6. mjesecu bila prosječna dnevna potrošnja plina, HEP proizvodnje, i od koga nabavljaju taj plin, i zašto nisu tada nikom najavili da će ostavljati cijeli plin u cijevima Plinacroa prije nego su počeli s ovom praksom aukcija i prodaja. To su dva pitanja. Dakle, ovdje ja vidim odgovornost svih aktera i samog HEP-a i samog premijera i ministra. I niko ne može pobjeći od odgovornosti. Ja ništa ne tumačim, postoje tumačenja koja kažu da to treba, ja pozivam i vas da se to istraži, koja kažu da nije postojala obveza HEP-a da preuzme taj plin. Znači, INA je imala obvezu prodati HEP-u, ali HEP, dakle, nije imao obvezu uzeti sav taj plin ako nije bilo potrebe. Zašto je ta uredba donesena? Pa da ne bismo došli u energetsku krizu kao društvo, ali ako nema potrebe, onda ne uzimate.